Dobar dan. Dobar dan. Jeste preživjeli koronu, preživljavate? Ide. Evo, kao što je Tine rekao, zbilja smo u neobičnoj situaciji. Nismo se našli u dvorani, nismo se našli u presobi, ne vidimo se uživo, nema CDVite, nema Uniona da popijemo i moramo ovako raditi. Nažalost, evo, vremena nisu normalna, vremena su zbilja specifične, barem u svima našim životima, po prvi put se tako, ja se nadam i zadnji puta tako nešto događa. Mi u klubu se trudimo zbilja napraviti sve što je moguće da klub može normalno funkcionirati, te da se pripremi za predstojeću natjecateljsku sezonu. Kao što znate, na kraju prošle sezone, sredinom marta, kada smo igrali zadnju utakmicu sa Budućnosti u ABA ligi i za toga sa Heliosom u slovenskom prvenstvu, mi smo među prvim, ako ne i prvi od klubova, počeli poduzimati sve moguće radnje kako bi zaštitili zdravstveno sve naše igrače, trenere i ljude koji rade u klubu. I mislim da smo to jako, jako uspješno uradili. Evo, praktički do danas, da kažem na sreću, nismo imali niti jedan slučaj nekoga od zaraženih. Znači, to nisu samo radnje koje smo mi poduzeli unutar kluba, nego to je i svjesnost svih ljudi koji rade u klubu, kako igrača, trenera, tako i svih nas ostalih. Nadam se iskreno da će tako i ostati i dalje. Prošlu sezonu, nažalost, nije završeno ni jedno natjecanje kako je trebalo biti, tako da ne možemo govoriti o nekim rezultatima. Ono što je sigurno da nismo sretni s rezultatom u Eurokupu gdje smo ispali u prvom krugu i cilj nam je ove godine postići minimalno bolji rezultat, a to je minimalno ulazak u drugi krug. Isto tako u ABA ligi, tu smo se na kraju borili četvrto, peto mjesto, s time da smo do januara imali zbilja dobru poziciju da se možemo uključiti u borbu za sam vrh. I onda ona crna serija koja je došla sa 4 poraza nas je vratila u tu borbu na kraju da nismo ni bili sigurni koji ćemo na kraju biti. Međutim, sve to i ozbiljnost našeg rada je prepoznata sa strane Eurokupa, te smo dobili ove godine prostor, tj. Mjesto unutar samog natjecanja, tako da ove godine igrat ćemo ponovo Eurokup. Vidjeli ste protivnike, atraktivna je skupina i mislim da imamo realne šanse da se borimo i uđemo u drugi krug. Ali dobro, o samom sportskom dijelu više će vam Sani kasnije govoriti. Ja ću se malo svrnuti još na same druge radnje koje smo poduzeli u klubu. Ono što možda zanima više sa poslovne strane. Prošlu sezonu smo uspješno završili sa svim repovima i zaostacima koje smo imali prije od bivših trenera, bivših igrača, tako da evo ja vjerujem do kraja ovoga mjeseca da ćemo vratiti sve, stvarno mislim to nisu čak ne mogu reći dugovanja, nego sve obaveze koje imamo iz prošle sezone koje dospijevaju sada, tako da ćemo sezonu uspješno završiti i u novu sezonu početi bez nekih repova iz prijašnjih sezona, što je nastavno na Olimpiju nešto što je sigurno bolje nego ko što je bilo, ali ne mislim nešto što treba biti normalno u poslovanju svakog, ne samo kluba, nego i poslovne organizacije. Što se tiče budžeta za ovu sezonu, on će biti nešto manji nego što je bio u prošloj sezoni, ali opet je bio dovoljan da možemo sastaviti dobru i konkurentnu ekipu. Gledano oko nas, svi naši sponzori sigurno imaju velikih poslovnih problema, ali prepoznali su klub i ostali su uz nas. Tako da moram iskoristiti priliku i zahvaliti se svim velikim sponzorima, glavnim sponzorima koji su bili prošle sezone, prate nas i u sljedećoj sezoni. I to je jedna velika podrška i daje nam jednu sigurnost da možemo imati i dalje stabilnost i mirnoću u radu u ovoj sezoni. A ovu sezonu gledamo isto s obzirom na cijelu situaciju koja je jedno preskoču sezonu koja treba vidjeti kako će proći, pripremati sezonu iza kad će doći, kad će se opet sve moći normalizirati. U drugih aktivnosti pojačali smo suradnju, napravili smo suradnju sa košarkaškim klubom Ilirija, koji igra drugu slovensku ligu i tamo će naši mladi igrači i omladinci koje smatramo perspektivom da bi za koju godinu mogli igrati u prvom timu,
igrat će tamo. Cilj nam je tamo pokušati već u prvoj sezoni dignuti klub u prvu ligu, ali najvažnija stvar nam je da mladi igrači dobe priliku i da se razvijaju i da jednostavno pripremaju sezonu što će ih čekati jednog dana u košarkaškom klubu CD Vita Olimpija. Mislimo da je to dobar put i da na taj način zbilja možemo dignuti ljubljansku, a i slovensku košarku ponovo na jedan viši nivo. Ovo što je prošlih sezona nedostajalo sigurno prije Petrol Olimpiji je bila ta jedna stepenica kad igrači iz juniorskog razvojnog tima trebaju doći do seniorskog, nisu imali jednu stepenicu gdje će moći to preskočiti i razvijati se, ne gubeći ništa u godinama svojih razvoja. Tako da je to jedan dobar, smatramo, put i to je jedan dio koji smo se zacrtali na početku kada smo ušli u klub i kada smo spojili ova dva kluba. Jedan projekt gdje treba biti ne samo seniorska ekipa, nego se treba napraviti cjelokupna struktura u organizaciji kluba koja će moći proizvoditi ponovo svoje igrače koji će sutra biti konkurentni na najvišem nivou. Što se tiče samih natjecanja, tu je najviše pitanja i najviše nepoznanica. U ovom trenutku niko ne zna na koji način će se ni ABA liga, ni Eurocup, ni slovensko prvenstvo moći igrati. Tu je toliko nepoznanica prvenstveno iz toga što su zakoni u svakoj državi drugačiji i negdje se mogu okupljati više od 50 ljudi ili može se čak nekim državama igrat u zatvorenim prostorima, naravno uz određen broj gledalaca, dok u nekim drugima za sad to nije moguće. Intenzivno radimo i u ABA ligi i u Euroligi, u komunikaciji smo sa svima njima, ali ne očekujem prije 1.9. da ćemo imati neke konkretne informacije na koji način će se moći igrati. Ima puno kombinacija, varijanti kako bi išlo, ali ono što je važno, svima je cilj da se nađe način da se natjecanja počnu igrati. Znači, niko nije za to da se opet odgađa, nego da se nađe način i da krenemo početkom, znači kako je planirano, krajem 9. tj. Početkom 10. mjeseca sa novom sezonom. Naravno, tu ćete biti informirani od nas kako će se šta događati, kako ćemo imati konkretne informacije, tako ćemo vas o svemu tome informirati. Naša želja u ovoj sezoni je sa sportske strane naravno imati bolje rezultate nego što smo imali u prošloj sezoni, zadržati stabilnost kluba i pripremati za buduće godine kada se želimo uključiti u borbu za najviše pozicije i zbog ove sezone specifičnosti želimo zadržati zdravlje svih naših kako igrača, tako i svih zaposlenih u klubu i to će nam biti glavni prioritet. Evo, to je ukratko u par riječi info o ovom svemu što se događa, pa izvolite sada ako imate kakve pitanja. Mogu evo prvo krenut. Dobar dan, Martin Pavčnik, Silos Portal. Pitanje je oko takmičenja. Kakav je vaš ulog kad se priča o ABA ligi, o razgovorima, gdje stojite, u kojem pravcu to ide, pošto je ova liga sastojeći iz zemalja gdje znamo epidemiološka slika varira od zemlje do zemlje. Gdje stojite tu i kakav je stav CD Vite? Stav CD Vite Olimpije našeg kluba je takav da želimo da liga svakako počne. Ne znamo na koji način, znači želimo da se liga održi, smatramo da ona je izuzetno važna ne samo za naš klub, nego za sve klubove iz regije. Ali isto tako vodimo računa o tome, upravo što ste rekli, u svakoj državi je drugačija situacija. I kao što znamo, danas Srbija, ne znam, Crna Gora, Bosna imaju puno goru situaciju nego što je ona u Sloveniji ili u Hrvatskoj. Tako da postoje čak neki prijedlozi, a i to smo i mi inicirali, o tome da bi se možda u početku igralo samo između zemalja koje mogu u tom trenutku igrati. Ali to, ovo vam govorim, ovo su samo varijante i mogućnosti, znači ništa konkretno još nije bilo. Ali da, na primjer, prvih par kola može se promijeniti cijeli ovaj ždrijeb, pa da se igraju samo hrvatski i slovenski klubovi na neki način, da odigraju svoje utakmice, pa dok se situacija ne stabilizira, da se onda krene sa ostajima. Jedna druga opcija je opet da se igraju neki turnirski turniri, gdje bi možda došli klubovi u neke zemlje gdje je bolja situacija, tu ostali od 1-2 ili koliko treba dana, pa se odigrala nekoliko ovih utakmica. Uglavnom, svi tražimo neka rješenja, ali nažalost nemamo znanja kako će biti za 1.10. zdravstvena situacija i ona kakva će biti
situacija što se tiče samih zakona, kako će države reći, da li se može u neku državu putovati ili, ili, ili ne može. Nadam se da sam odgovorio. Hvala. Budžet za ekipu se promijenio, se smanjio, puno je bilo promjena igrača. Koliko je bio trošak prekida ugovora sa nekim igračima iz prošle sezone? A mi u ovoj sezoni, znači prošlu sezonu što smo imali, praktički smo sve završili. Mi smo uspjeli riješiti zbog korone na uspješan način. Tako da su igrači bili svjesni situacije da se nije igralo i zajedno u dogovoru s njima i s njihovim agentima napravili smo način da su ti ugovori smanjeni i plaćeni su i manji iznosi nego što su trebali dobiti da je sezona ukupno trajala do kraja. Tako da taj dio gledamo vrlo pozitivno. Dosta ih igrača, mi u ovoj godini nismo nikoga raskidali, jer su svima igračima koji su otišli su prestali ugovori. Tako da za ovu sezonu praktički nismo imali nikoga, nikoga koje, kome smo trebali kratiti ugovor, kao što je bilo na prijašnji sezon. Jer Stipanović, Krušlin, ne znam, ovaj, kako se zove, Artis, još to svi su oni, njima su istekli ugovori, tako da tu nismo imali nikakav trošak. Sviran Jamnik, RTV Slovenija. Koliko je budžet manji od onog što ste planirali prije korone? Pa, teško mi je sad u tom trenutku reći, jer još ne znamo, nije do kraja završen. Mi smo još u intenzivnim razgovorima, ali je on dovoljan da, da smo sastavili dobru ekipu i da možemo biti konkurentni. Za to ću vam moći više reći kroz nekih mjesec dana, točnije kad vidimo, jer smo još uvijek u pregovorima sa nekim sponzorima koji nisu bili prošle godine, tako da očekujemo da ćemo još dobiti nekih novih sponzora. I onda nakon toga ću vam moći točnije odgovor. Marko Virgulić, košarka.si. Je li su ova financijska sredstva za sve protikoronske ukrepe i teste za igrače priskrbljena? Čuli smo da ovo nije malo denarija i zanima me više o tome. Pa to je jedan veliki problem i koji, kada smo radili plan za ovu sezonu, nismo ga ispočetka planirali. I morate znati da, da je jedan pregled dosta skup i da sad u razgovoru tražimo način kako da te troškove smanjimo. Isto tako da pronađemo dodatan izvor prihoda kako bi to mogli pokriti. Ne zna se još na koji način će se to tijekom sezone kontrolirati. Jer, ali evo vama za informaciju, ukoliko bude da će se morati, kao što je sad neko razmišljanje, pre svaku utakmicu ili svaki tjedan raditi ovaj pregled, znači to će nas, ne nas, svaki klub će to koštati preko 50.000 eura, a možda i puno više, 70.000 eura dodatnog troška. Sigurno da ćemo pronaći sredstva za to, međutim to je jedno pitanje koje samo nije za naš klub, nego za sve, jer dosta klubova, pogotovo što se tu govori o klubovima ove druge ABA lige, ili nazovimo i ako će trebati na primjer slovenski klubovi za slovensku ligu, gdje su budžeti osjetno manji, oni će imati velikih problema. I tu svi zajedno moramo naći neko rješenje. Čak mislim da bi se tu trebale uključiti države i one pomoći vrhunski sport na način da se nađe rješenje da taj trošak bude što je moguće manji. Ali on je u svakom slučaju vrlo, vrlo velik. Hvala. Vega Terzi, Žnjivnik. Se čujemo? Čujemo. Kako ste primili reći predsjednika Mornara koji je kritikovao odluku Eurokupa? Ono što sam spomenuo prije, znači, mislim da smo mi zasluženo dobili svoje mjesto unutar Eurokupa. Znači, kad gledamo sad CD-Vitu, mi imamo prije ovoga spajanja, imamo jednu sljedljivost i prisutnost u što Euroligi, što u Eurokupu više od 10 godina. I tamo smo zbilja jedan dobar partner. Imamo financijsku stabilnost, imamo sada u Ljubljani, imamo i fantastičnu dvoranu, imamo podršku i grada i publike, znači imamo sve preduvjete da možemo igrati Eurokup. S druge strane, klubovi kao što je Mornar i ovo, tražili su svoju priliku na jedan drugačiji način i
i mislim da ove izjave koje daju nisu uopće primjerene i nemaju nikakvih osnova i ne želim ulaziti sa njima u nikakvu polemiku jer mislim da to nije ni sportski. Svaki se ljuti na svoj način, da li spravo mislim da nije, jer mi bi se mogli isto ljutiti na ABA ligu i tražiti odgovor na koji još nismo dobili, na pitanje koje smo postavili, a nismo dobili. Kao što znate, osjećate se sigurno naše utakmice sa njima koja je bila u Ljubljani i gdje na televiziji u time-outu njihov trener govori da su kako se zove, ušli u suce, što mislim da je krivo. Ne želim uopće oko toga, nismo oko toga, čekamo odgovori na to pitanje. Znači, nismo to potrezali javno, jer mislimo da to imaju ove institucije, ovom prvenstvenom ABA liga, koja to treba riješiti. U svih klubovima imamo dobru suradnju, isto tako i sa Mornarom, tako da smo se i na sastancima s Euroligom zalagali da idu 4 kluba iz ABA lige unutra u Eurocup, što smatramo da imaju i kvalitetu i financijsku moć, ali na konačnici Euroliga, to jest Eurocup, je organizacija koja odlučuje koga će izabrati staviti unutar samog natjecanja, vodeći računa o sportskoj i financijskoj stabilnosti. A to naš klub u svakom slučaju danas ima i, kažem, apsolutno zaslužuje da bude unutar tog natjecanja. A ove, kažem, neću uopće ulaziti u polemiku, smatram da je to neprimjereno. Sanja. Da, ovaj projekat Sedevita Olimpija ima sada nešto više od jedne godine, ulazi u drugu godinu, pa me zanima vaš dio čelnika iz Zagreba koji je došao, kako ste zadovoljni, sa čim ste možda malo manje zadovoljni, je li vam nešto zasmetalo ove prve godine, šta bi željeli u buduće, kako danas ocenjujete ovaj projekat? A iskreno, neke stvari su puno bolje nego što sam očekivao kada smo dolazili i mislim da mogu reći da su nas primili, da ste nas primili izuzetno, izuzetno dobro. Da javnost, mediji, sponzori su bili vrlo otvoreni za taj projekt, dapače mogu reći da su neke stvari bile puno bolje i kvalitetnije. Lakše mi ih je bilo odraditi kao čovjeku koji je došao iz Zagreba, iz Hrvatske, ovdje u Ljubljani, nego što sam radio u Zagrebu. Mislim da su prepoznali da želimo zbilja iskreno napraviti dobar projekt, da smo ovdje došli da napravimo zajedničku stvar, znači da to nije samo naše, ili ne znam, nego da zajedno dva kluba se spoje zajedno uz podršku javnosti. Jedan novi, mislim, to je stari projekt, ali stari klub, ali novi projekt gdje ćemo se vratiti kao klub na, ajmo reći, neke visine europske košarke, što danas nije lagano, i dali su nam tu zbilja veliku podršku. Prvenstveno su tu sponzori koji su bili uz nas, u konačnici tu je publika iz početka na utakmicama bila, nažalost, falio nam je koja pobjeda da bi mogao biti onda mjerodavan, da bi mogao točno reći da li je to, da li je publika zbilja dala veliku podršku. Ne, ali međutim, zadovoljni smo kad pogledate neke utakmice, ne znam, protiv Mege, u Eurocupu, otvaranje sezone protiv Zvezde, Partizana, to su zbilja bile lijepa posjećenost i mislim da smo nastavili sa dobrim rezultatima, da smo imali dvije pobjede, da bi to i u drugom dijelu sezone, naravno da nije došla korona i da smo ušli među 4, da bi to bilo opet utakmice koje bi bile pred, znači ja to govorim puna dvorana, mislim na donji ring, znači da govorim oko 4-5 tisuća ljudi da bi bilo. I s te strane sam dosta zadovoljan. Ono što je malo stvaralo, neću reći probleme, nego je ljudi nisu razumjeli i dan danas ne razumiju projekti, misle da se sve može preko noći dogoditi. Ono što ja govorim, treba strpljenja. Kako trebamo mi u klubu ima strpljenja, tako vi u medijima, tako ljudi sa strane. Jer preko noći, nažalost, ne može se ništa uraditi. Evo, mi smo nakon godinu dana uspostavili smo sad suradnju sa Ilirijom. Znači, to je jedan projekt gdje želimo napraviti jednu cijelu piramidu, konstrukciju kluba gdje će ponovo se moći raditi na vlastitom kadru, ne samo možda slovenskih igrača, nego igrača koje ćemo dovesti sa strane, gdje ćemo to povezati sa Zagrebom. Jer u Zagrebu zbilja imamo fantastičan centar za treninge i gdje, evo, tamo su sad dva igrača koja su prošla školu Cedevite Zagreb, ali koja su naša Cedevite Olimpijina igrača, ali još će se tamo nastaviti razvijati godinu dvije dana i nadamo se da će onda pristupiti
našem klubu. Sve su to dobre stvari gdje koristimo tu sinergiju. Ali, kažem, trebamo biti svi samo malo strpljivi da bi taj projekt nastavio uspio. Ja vjerujem ako će tako biti. Nažalost, sad je korona opet usporila cijelu priču, jer sad tu ne znamo kako je, ali ja bih bio sretan da ovu godinu se stabiliziramo, ostanemo na ovome gdje smo, da ne vratimo se stepenicu natrag i da u sljedećoj sezoni možemo biti još bolje, gdje će nas onda javnost još više prepoznati. Ove godine ćemo krenuti još u neke druge aktivnosti unutar samog grada Ljubljane, gdje hoćemo imati i neke svoje prostore unutar grada, gdje ćemo biti baš prepoznati i gdje ćemo raditi na sinergiji Ljubljančana i kluba i da se to puno poveže i da taj grad zbilja da podršku ovome klubu i da budemo prepoznatljivi, da naš zmaj bude onaj baš pravi košarkaški zmaj kojeg ćemo poznavati i biti ponosni na njega svi tu u Ljubljani, pa ponekad i u Sloveniji. To je neka želja. Tako da, ukratko da vam kažem, zadovoljan sam kako je cijela prva godina prošla. Žao mi je par rezultata da bi nam to omogućilo da još budemo kvalitetniji i bolji, ali mislim da smo napravili zajedno puno dobrih stvari. Svi nas hvale oko organizacije utakmice, znači tu samo djeca koja dolaze nije samo utakmica, nego ima puno drugih popratnih aktivnosti, tako da želimo napraviti od ovoga cijelog projekta i samih utakmica jedan event gdje će ljudi doći i gledati da naši igrači se dobro bore, da se jednostavno bore za boje kluba, a sad nekad ćemo pobijediti, nekad ćemo izgubiti, ali nije važno, hoću da gledalci odu zadovoljni sa utakmicom. Promijenilo se to što prošle godine bio veliki problem TV prijenosa. Znači, tek od ove sezone Arena je ušla u Sloveniju i bit će sve utakmice prenošene. To nam je bilo i prošle godine veliki problem, jer neke utakmice nisu bile, to baš derbi, nije se mogao nigdje pogledati. Tako da su to bile neke otežavajuće okolnosti na koje nisam u tom trenutku zbilja računao da će biti. Evo, nadam se da sam ukratko odgovorio, ali tu se želim i svima vama zahvaliti što smo bili od početka, imamo podršku svih medija i mislim da uz naravno pozitivne kritike koje su uvijek dobro došle, ja uopće ne bježim od njih, da pače, mislim da ih treba biti, ali samo da su pozitivne, možemo zajedno napraviti jedan dobar projekt o kojem ćete vi imati puno toga zapisati ili govoriti ili snimati. Evo ga, ako je, još jedna imam dolje. Da, govorili ste o Iliriji. Komu zaupate kod treneriju te mlade igravce? Sani, mora nešto i Sani poslije mene pričati, pa ću vam Sani to sve ispričati oko cijele organizacije, da mu baš ne uzimamo ovaj subtekst. Nek nešto njemu ostane. Oko igrača malo i trenera i Olirije, to će vam sve Sani, pitajte njega sve. Dobro. Evo, ako nemate ništa, ja vam se zahvaljujem. Nadam se da se vidimo uskoro na nekoj utakmici u normalnom okruženju. Hvala lijepo i sretno dalje. Čuvajte se. S vama. Hvala.